povećane količine soli koje sam podala, uzim za navodnjavanje. To su se gumila plus par problema na način da smanjuje kvalitetu tla, odnosno smanjuje infiltraciju vode, smanjuje također prozračnost tla, a čovjek često nepromišljeno koristi prevelike količine soli kako bi zaštitio svoje biljke od nametnika, da tako sole ceste kako bi ih osigurao. Hortikulturalne biljke uspjeve na tlu čiji se pH vrijednosti kreće u rasponu 4 do 8, a optimalna vrijednost se kreće u rasponu 5 do 6. Cilj mnogih istraživanja bio je utvrditi kako da sol utječe na rast i razvoj biljke graha. Ja sam pretpostavila da poveća koncentracija soli u tlu će nepovoljno djelovati na klijenost na rast biljke graha, ali neće utjecati na promjenu pH. Kako bi to otvorila, dakle, uzela sam 5 posljedice i 1 kumena, te također uzela tor svog kuverta, rasporedila ga u prilike nekim količinama od svakog posljedica i stavila po 4 grama u svakog. Kako bi bila sigurna da će se pojaviti barem po jedna klica u svakog posljedica. Naravno, svakog od njih posljedica tretirala sam određenim prototipom na koje su se razlikovale po masnom vidu soli. Dakle, 1% odrubina soli, 0,5% odrubina, 0,7% odrubina soli, vodovodna voda, destilirana voda, koja mi je zapravo služila kao kontrolni rezultat. Svakog dana sam zapisivala promjene u rastu razvoda, odnosno od pojave klice pa do visine koju sam mjerila, mjeru vrca, a s time da su sve te biljke bile izložene jednakim uvjetima i nekom prijemnoj temperaturi i zalijevanom jednakim uvjetima. Kao da bi potvrdila ili su poništila svoju hipotezu da se pH neće promijeniti, probala sam filtraciju, a da uzela sam svake posljedice po nešto uzeti lepo u vodi. Te sam profiltrirala to vidim kako je odvojila koje je dobila samo odrubinu, izmjerila je pH. pH se uglavnom kreta u rasponu oko 6, što je pozitivno. Dakle, rekla sam da hortikulturalne biljke, kako bi uspjevale, potreba je pH koji se kreće raspon oko 6. Tu sam potrebila na toj hipotezu da pH se ne mijenja. Kako bi potvrdila drugu hipotezu, imala me neprijed svog moj sastav. Pošto nisam uzimala kupljenu zemlju, uzela sam svoje zemlje iz vrta i htjela sam provjeriti sastav tla. Dakle, to sam provjerila metodom pomora, to je jedna metoda koja spada pod volumetriju, a određuje se pomoć sredinom nitrata koja je standardno odabira i nitrata koja je tu sam, dakle, došla do, odredila sam masu kvalita, dakle, iz grafa je vidljivo kako povećanjem koncentracije soli u odrubini se i povećala količina soli u tlu. Isto tako vidljivo je da tlo iz vrta i tlo koje je bilo uzbiljka koja je bila zalijevana destiliranom vodom sadrži istu količinu, odnosno masu koju je bilo sjeti. Zašto je to tako? To je tako, upravo zato je destilirana voda ne sadrži nikakve toplinu soli u sebi. Jer vodovodna voda sadrži što je ono i poznata. Dakle, iz tog razloga je ona koja sadržava u nekoliko količinu i na samom kraju, dakle, graf prikazuje koje su biljke uspjevale uspješno, koje su uspješno rasle, a koje su slabije. Dakle, vidljivo je da je biljka koja je bila zalijevana destiliranom vodom najbolje rasla. Upravo zato, kao što sam rekla, jedno sadržanje te vodovodna voda je slabija upravo zato jer sadrži te vodovodne soli u sebi. A odrubina, dakle, isto vrijedina s povećanjem koncentracije soli u odrubini, sve je ono slabije rasla, što je bilo moja hipoteza da će istupno za soli djeteta rasti na ovom bitu. Isto tako vidimo da, sigurno se pitate, gdje je rezultat od ove odrubine, koja je zaljeva ovom koncentracijom, dakle, ta biljka je stagnirala rastu. Što ne mora znači da uopće nije rasta, možda se pojavila klica, ali, odnosno, započela je klijeti,
poveća koncentracija soli u tlu negativno utječe na rast kulturnog DPL-a, ali ne utječe na promjenu pH. Svakako bi bilo zanimljivo u sljedećem istraživanju odlučiti, odnosno istražiti kako će određena količina soli u tlu utjecati na neku drugu vrstu biljke, koja utječe na genetsko mediteranskog područja, ili neku drugu biljku koja bi možda bila osjetljivija na povećanu soli. Svakako poručujem da bi trebali možda pripaziti na koju količinu soli i kako koristimo, kako bi se riješili nametnika ili kod soljena cesta i na taj način zaštitili svoje tlo i biljke. Thank you.
uvjetima, da žive takvim uvjetima i da njima ta sol ne smeta. Naprimjer, recimo, moglo bi pružati kaliku. Kakva se uzgaja i kod nas, a i uzgaja se i na mediteranskom području. No, međutim, koja je razlika? Znači, u miru su razlika za to. Znači, ta mjedenika koja bi rasla, znači ona kad bi rasla na mediteranskom području, mire se bi bili intenzivniji i jači nego kad bi rasla kod nas, našem, na našem kontinentu. A zašto je to tako? Zato jer upravo to, njoj ne smeta, ali se, može se prilagoditi na to. Znači, prilagođena je ta imamo priča. Zbog čega misliš da, zbog čega se postavila hipotezu iz koje razloga da sol neće utjecati na promjenu pH 2 i da li misliš da to vrijedi za sve sol ili samo za kutinsku sol? Pa, pošto sam ja u tom pokusu koristila kutinsku sol, pa mislim da bi mjela na kutinsku sol. A zašto sam to rekla da će pH? Ja znam da pročita se na tu literaturi, da hortikultura, da biljke rastu, ključice pH kreće, isto kao sam htjela to provjeriti da li je to zapravo stvarno tako. Mislim, kako si znala da ima cijelo, to je zašto si tako stala da kudni se sol neće promijeniti taj kratki, to sam htjela. Isto razloga što pH određuje kvalitetu tla. Neće ono tjecati na područja koncentracije soli. Dakle, ono sam određuje kvalitetu, ali sol koja se nađe u tom tlu, će samo povećati količinu soli u tom tlu i utjecati na biljke, dakle neće utjecati na pH. U samom uvodu si navela vodni potencijal. Njega isto čak na ovom prezentaciji, pa možeš mi objasniti što ti točno misliš pod vodnim potencijalom i kako on ima veze s onim što reći? Naravno da ima veze s tim gdje je biljke kako bi rasla potrebna mi je. A sol koja se, znači poznate, da sol je zapravo djela kao dehidratacijsko, to je dehidratacijsko sredstvo. I onda će normalno utjecati na to da će navlačiti vlaku, odnosno vodu na sebe, a na taj način voda, odnosno biljka, neće primati dovoljnu količinu vode. Dobro. A ovdje sada sa filtracijom. Možeš mi zapravo objasniti kako se to filtrirala i kako se točno izmijenila još jedan pH? Onako ukratko sam. Na samom kraju fokusa. Uzela sam i svake te posljedice po nešto tla, kako da bude s jednakim količinama, i utopila ga u destiliranu vodu, kako ne bi reagirale ti određene soli koje sadrži vodu. Koliko si malo umanje vode dodala? Uprilike 100 ml. 100 ml. I onda se odredila pH pomoću nekog univerzalnog indikatora. I dobila se da su svugdje isti pH. Aha. Jedino je kod destilirane vode bio pH 6,7, odnosno 6,5, ali to je zato jer je pH destilirane vode 7. I ona je ispala sve te soli u dublje dijelove i to razno nije došlo do uličnog problema. Ok, dobro. Daj mi reci kako se odredilo masu klorida. Ta metoda mi je jako zanimljena, kako se odredilo? Nisam sve mogla detaljno je uređu u vrijeme, pa... Dakle, to je jedna metoda, znači metoda po mojoj poznata kao volumetrijska metoda. To je zapravo titracija. Dakle, ona se uvijek ponavlja tri puta i izračuna se utrošeni volumen standardne utopine, u ovom slučaju to je srebro nitrat. To, pošto se ponavlja tri puta, izračuna se srednja vrijednost volumena, tako da se svaki tip lumena pomnoži sa 3, jer sam 3 put kvadratno, što se inače i svako uvijek ljubo da radi. Dakle, iz tog srednjeg lumena sam onda dobila masu. Računala si kako to? Da si iz volumena dobila masu? Mislite li zvuči kod vas? Ne, nego sam, dakle, s pomoć formule da je volumen jednak... Odnosno, srednji volumen sam pomnožila sa... Daj mi još samo reci, što ti je bio uzorak? Baš ta otopina koju si zalijevala ili si zemlju uzorak za to da izračunaš u zemlju? Da, zemlju. Baš sam zemlju, u redu. I još na kraju, imam...
Daj mi reci, u samom zaključku si rekao da je desilirana voda najbolja za rast biljaka. To je da ukazuje da biljka najviše raste. Pa ako to tako funkcionalno kod biljaka, zašto mi od mladih dana ne pijemo destiliranu vodu i ne rastemo kod blesa? Pa zato je naše tijelo traži te minerale koje se još budu tako. A biljka to ne tako? Treba, ali u ovom slučaju ja sam htjela naglasiti određene koncentracije su, jer sam ja zalijevala tu biljku sa još dodatnom solju. Dakle, ali sam to biljku radila da se imaju